<laughs> ovaj, pa kako slavonci su inače poznati da su dobri domaćini a morali smo to uh, naglasiti stvarno sam uh, ih provela i osijekom i baranjom i ja mislim da im je stvarno, stvarno bilo lijepo Dobar dan svima. Dobrodošli u moj podcast. Dobrodošli u novi podcast. Dobrodošli u zadnji podcast u 2020. godini. Znate da uvijek nekako glavna nit vodilja i obilježje je inspiracija onog što radim i ljudi koji sjede među ovim divnim oblacima, pa nismo mogli ljepši kraj godine imati u svakom smislu ljepoga, nego li uz naše inspirativno sportsko i lijepo ime Donu Vekić. Dona, dobar ti dan, dobro mi došla. Hvala ti se što si odlučila završiti ovakvu predivnu godinu sa mnom. Znaš što? Ništa nije slučajno. Mi smo se pokušavale uloviti, dohvatiti da dođeš, ali s obzirom na tvoj tempo i raspored, evo, baš se poklopilo da si ovo malo kratko vremena tu uh, u Zagrebu i morala sam te uh, nekako zgrabiti. <laughs> Istine, da, Bila je već... intervencija s više strana. <laughs> <laughs> lovimo se već par mjeseci, ali obećala sam prije nego što odem u Australiju da, da ću doći. <laughs> I kraj godine, evo, uh, si tu. Mi ćemo se taman emitirati uh, tu par dana prije kraja ovo 2020. Uh, nakon Božića kojeg ćeš biti uh, sa svojom obitelju u svom Osijeku. 2020. dona. Evo, završavamo je. Kaži mi... Tamo... Hvala Bogu da je završavamo. Nas, mislim da se svi nadamo da će, da će sljedeća godina biti bolja u svakom pogledu. Teško da, teško da može biti gora od ove. Stvarno je bilo svega i svađega i mislim da trebamo samo biti uh, pozitivni za, za sljedeću godinu. Kaži mi, Dona, kako si ti uspjela biti ostati pozitivna, jaka u glavi uh, i da sve ovo što se vama sportašima, na sve apsolutno grane se, E, nekako imam osjećaj streslo, i strovalilo. Kako si ti uspjela sebe iščupati? Pa iskreno, stvarno nije mi bilo lagano. E, prvo smo imali jako dugačku pauzu, par, par mjeseci bez turnira. Po prvi put u mojej karijeri da sam imala par mjeseci bez turnira, hvala Bogu, prije nikad nisam bila ozljeđena da sam morala pauzirati zbog ozljede. Tako da je ovo stvarno bio, bio prvi put za mene toliko dugo bez mečeva. I kad smo se vratili, naravno mi je bilo šok. šok, čudno i zapravo najgore mi je bilo to što nije bilo publike. Nikako se nisam uspjela uh, priviknuti na to, bilo mi je prečudno i svaki put kad je bio meč, ja sam imala osjećaj da to trening. Bez, bez publike mi je stvarno bilo, uh, ne, ne znam kako kažem, bez, bez veze, nisam se mogla ufurati u, u, baš u meč, u turnir. I da, ali eto, opet će, mislim, u Australiji kaže da ćemo imati publike, ali mislim opet par turnira nakon na da će opet biti bez publike, tako sam, nadam se da će se brzo vratiti u normalu što se tiče toga. A, a kako si uspješ onda uopće u tom trenutku jer tebe publika zapravo diže, to ti stvara adrenalin i osjećaj moranja. Na koji način se uspiješ prešaltati na terenu sada u ovim situacijama? Pa, po mojim rezultatima očito i nisam se baš uspjela dobro uh, prešaltati, ali uh, nekako... Znači, prvi turnir koji smo, u Americi prije US Open smo imali jedan turnir i onda to je bilo, znači, katastro... znači meć je prošao, meni se činilo to pol sata, tako da je trening završio. Ja sam mislim, čovječe, ona izgubila sam. To je bilo tako, tako brzo, tako tiho, bez, bez emocija, bez ičega ja sam se za, US Open sam se morala, imala sam stvarno par dana da se, da se mentalno probam pripremiti. Ti sam se na prvom meču toliko ja sebe sama morala gurati, bodriti, da sam ono, prva dva meča, dva meča i, i uspjela sam. Ali se me to toliko umorilo, ispraznilo da ono, nakon tred, prvog seta u, u, trećem meču sam ja bila totalno prazna. Mm -hmm. Evo sad si spomenula emocije. Ti si veliki emotivac. I privatno i na terenu. Harak. Evo <laughs> je još jedan. Reci mi, Dona, na koji način emotivno si cijelu ovu godinu prošla i sve to što se događalo? sad si rekla, po mojim rezultatima se baš i ne vidi. Kakva si sad ti u ovom trenutku? Što sad ti skupljaš? Na koji način se sad resetiraš? Svoje emocije fino, iz, kako bih rekla, ispremješaš i odlučiš krenuti dalje? E, nakon, nakon zadnjeg turnira sam e, otišla 7 dana na detoks. Aha, šta Sama. Dobro. E, u, u, planin, u planine u Španjolskoj i bilo mi je stvarno, stvarno mi je bilo super i uspjela sam se resetirati i stvarno odmoriti i evo sad sam završila sa pripremama 7 tjedana. Tako da osjećam se dosta spremno, dosta fit e, i Zapravo se sad veselim se. Dosta mi je treninga, veselim se meću pa makar i, i bez publike. <laughs> Reci mi na koji način uspjevaš uh, psihu održati. Znamo da emocije su jako dobre u životu, ali isto tako treba ih uh, jako dobro i balansirati. Pogotovo u sportskom mindsetu, ma i u svakome u životu. Na koji način ti radiš pa, na tome? Definitivno imam pomoć uh, psihologa uh, koji, su, koji sa mnom... Se čujem stvarno redovito. I stvarno ima, mislim, svako u svom životu ima oscilacija, tako i ja. A to se zapravo te oscilacije se ne smije osjetiti na terenu. Tako da e, nekada je malo lakše, nekada je malo teže, ali e, moram, moram, raditi na tome. Jesi zadovoljna gdje si sa sobom? Trenutno jesam. <laughs> Uporna si jako. E, da. Stvarno, de, i na terenu i van terena. Mm -hmm. to... Uporna i neki bi možda čak litvr, malo tvrdoglava, ali to valjda ide je jedno s drugim. Reci mi, je to nešto što je usađeno i što misliš da je nasljeđeno uh, ili je nešto što si nekako godinama osvijestila i na čemu si i radila? Pa mislim da je djelomice i sam se tako i rodila i usađeno i nasljeđeno, ali ono što sam definitivno morala naučiti raditi je disciplina, da budem disciplinirana jer bez toga ne, ne, ne bi mogla biti uspješna u sportu, ni zapravo niti u bilo čemu. Uh, ali kad si zacitaš neki cilj, onda je, onda je puno lakše. A ona koliko sanjaš? Jako puno. <laughs> jako puno. Lakše. Pogotovo dok spavam. <laughs> ne, ja sam, sa, ako si mislila na to, dok spavam, nekad se znam ujutro probuditi i rekao je, Bože, ako da vodim duple živo dok, dok spavam. Ali da li sanjam o snovima, ciljevima, da. to isto. Je li ih osjećaš kao da su se već dogodili uh, ili je to samo na razini želje? Ne, više vizualiziram. Aha, vizualiziraš. Da, što bi, što bi htjela, što bi željela. Uh, vizualiz vizualiziram se sa peharom i tako i e, se to onda i ostvaruje i događa. E, znaš, ono, nekad imamo neke momente u životu i onako stanemo da smo ih nekad sanjali dosta zaista maleni i stvarno se dogode u nekom trenutku našeg života. Naravno da do toga vodi jako puno rada, odricanja žrtve, ali jesu li ti, ti se ti neki momenti baš zaista dogodili koje si osjetila i vizualizirala? Pa evo, ja sam sad vizualizirala, znači parking točno ispred tebe i studija i našla sam. <laughs> Tako da nekada nekada da um, problem je kod nekada što mi može biti problem je da imam prevelika očekivanja od sebe. Ti moji snovi su snovi, ali su i ciljevi, ciljevi, želje i nešto što ja očekujem od sebe i onda nekada ako ne uspijem to ostvariti budem malo razočarana, ali opet me to gura dalje. E sad mi reci, jesi li stroga onda u tim nekim trenucima prema sebi ili si nježna? Ili još uvijek učiš nekako više voljeti sebi i biti blaža prema sebi? Više bih rekla da sam stroga. Tre, da, trebala bi poraditi na tome da, da, da bude malo bolja prema sebi, ali... Dobar, to je cijeli život. Radi se na tome, <laughs> uči sam se još na tome. <laughs> e, veliku disciplinu imaš. Na kraju krajeva ona te dovela tu gdje jesi. Koje su one neke tvoje sada želje? U 20 je ušla, 19 je tako, da. na svijetu. Što je ono što možda sad je neka stepenica više koju želiš? I je to uopće dijeliš sa drugima ili to ostaje tvoje? Ne, dijelim. Zašto ne? To su... ja mislim da to potpuno normalno i Mislim, ok, znam da ljudi očekuju neke stvari od mene, ali ja najviše očekujem samo od sebe. E, cilj za ovu, za ovu godinu mi je bio da uđem u top 10, ali to se sve, kak je bilo sve odkazano. I taj neki novi sistem rankinga e, je malo sad kompliciraniji da, da bi napredovao, ali to je još taj sistem rekinga će još biti do trećeg mjeseca sljedeće godine, a onda bi se trebalo sve krenuti ponovo po starom, tako da ciljevi za ovu godinu prelaze, prelaze u sljedeću. Mm -hmm. Dobro, držimo ti fige da bude i tako. Dona obitelj, tvoja obitelj, nekako uvijek su tu negdje, velika su podrška, bilo je tu jako puno odricanja. Pa evo da tebe čujem sa ove strane. E, moja obitelj je uglavnom, mje. uvijek mi je podrška. Od, od prvog dana e, moj, mog tenisa, od prvog dana podrška su mi sa, sa bilo kojom idejom koju ja imam, čim se želim baviti I, i da je to bilo tenis ili da sutradan odlučim nešto drugo. Ja znam da bi oni bili tu uz mene i znam da su jako puno se odricali da bi ja uspjela i ja sam im jako zahvalna na tome. Uh, sad, nažalost, uh, kad je I, i, normalna godina, ne vidimo, ne vidimo se toliko često, iako oni su na nekim turnirima, na svim Grand Slamovima i nekim većim turnirima, ali naravno to nije toliko često koliko bi ja voljela, tako da svaku, svaku mogućnost koju imam koristim da odem kući. Mm -hmm. I neko vrijeme je i mama s tobom je li da živjela, izmenjivali su mama, tada ti si jako malena otišla, skoliko devet godina je zapravo počela tvoja profesionalna karijera. Ah. Ili, kako je to funkcioniralo? Ha, mislim, ja sam nisam nikada, do prije, zapravo nikada, do prije par godina nisam baš otišla, otišla. Uvijek bi išli uh, ili, na, uvijek je bio neko od roditelja sa mnom ili mama ili tata. Uh, uvijek bi išli na, na turnire nek, zajedno i, ili trenirala sam u Londonu od 12. godine. Uh -huh. I onda, da, onda sam, od, zapravo od 12. godine sam 80% na putu. 80% uh -huh. vremena godine na putu. Tata je i dan danas menadžer, jel tako? E, na neki način. Na neki način, da. Tata, uh -huh. tata vodi stvarno uh, puno toga i stvarno ne znam, nekada ne znam šta bi bez njega. Baš sam te to htjela pitati, koliko ti je zapravo to nekako baš uh, ti daje dodatnu neku sigurnost jer je tvoj netko? Pa naravno, mislim u njega imam uh, potpuno, potpuno povjerenje i on zna šta ja želim, šta meni treba, a da ja to ne trebam izgovoriti. Jer mm -hmm. ja nekada ni sama ne znam šta želim i šta mi treba. Pogotovo, evo recimo primjer sad za njih par tijena, sam toliko, toliko puno treniram da na večer, znači ne mogu, uopće imam toliko puno stvari za organizirati što se tiče puta za Australiju, vize, letovi, karte, da i on, a on vodi stvarno brigu o svemu tome ne, ne a znam, ne znam kako bi bez njega, stvarno. A kaže mi, vi ste sportska obitelj svi, jel tako? Mama, tata je bio nogometaš. Mama u atletici, uh -huh. baka profesorica tjelesnog svi smo, na, svi smo na neki način u sportu, a ja sam prije tenisa se bavila gimnastikom. Aha, a što ti je bilo najdraže u gimnastici? Joj. Aha. <laughs> Mislim, se, stvarno sam kao mala, od četvrte do šeste godine. Mm -hmm. Ali čak su mi onda su mi rekla da ću biti previsoka mm -hmm. za gimnastiku, ali kad sam se bavila nije to bilo ništa profesionalno, ali onda sam mm -hmm. ja bila sam... Imala sam toliko puno energije da sam htjela provati neki drugi sport i onda sam probala tenis i tenis I za je je se i to je to. Ali, gimnastika je dan danas moja ljubav. Jel je pratiš? Da. Mm -hmm. Pogotovo kad su olimpijske igre, to samo, samo to gledam. <laughs> da. E, kaži mi, Dona, um, sad se evo vraćaš doma. E, sad si spomenula svu tu organizaciju. Znači, vidjela sam fotografiju sa toliko torbi da mi je slabo došlo kad sam samo vidjela to. E, pa daj mi samo moment reci kako sad ti gdje, što radiš, kuda ideš. Dakle, mi se emitiramo nakon što si ti u Osijeku si trenutno. <laughs> kad budemo vani. I onda ideš gdje? Za Dubai. Trenutno, kad je, dok se ovo emitira, vjerojatno se ja pre prepakiram <laughs> jer četiri kofera moram staviti u dva uh -huh. za put u australiju uh, pakiranje mi je zapravo jako stresno <laughs> uh, već sam se sad kad sam bila u, u monaku prije, prije nego što smo trebali krenuti već sam, sam se tjedan dana želela mami jao kako ću pa... M, moram, nositi ovo, moram nositi ono I sad sam sva pakirana morala sam se spakirati za, za tri mjeseca jer Uh, proćemo povesima od duže vremena u Australiji, a onda opet odmah nastavljamo sa turnirima u Dubaji i Doha, tako da me praktički nema do, do trećeg mjeseca. Uh -huh. Tako da je bilo malo panike oko toga, i, ali uspjela sam na kraju. Malo, malo preši kilaže, što ću morati <laughs> malo smanjiti, ali, ali dobro. Dona Osijek, uvijek mu se vraćaš, uvijek ga promičeš, napravila si divan turnir. Ova 2020. nije bila za tebe samo ovaj... Uh, ok, bila je teška na svim razinama i sportskim i privatnim i svih nas je nekako ispretresla, ali ti si jednu divnu stvar pokrenula u 2020. To je za svoj grad i svoje ljude. Da, u prvo u Osijek uh, obožavam provjeti vrijeme tamo, ali kad sam tamo uglavnom sam uh, sa obitelji, ali volim naravno iza svog psa prošetati vani gradom uz, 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 uz zdravu, Uh, imamo prekrasan klub u parku, teniski klub, uh, što je stvarno, pogotovo po ljeti je jako jako, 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 lijepo. A što se tiče uh, turnira... Um... Što je bio okidač? Kako to da se odlučila? Pokrenut ga, organizirati i dovesti uh, uh, sva ta teniska lica upravo tamo. Pa, Uh, ok, je bilo što, tako što smo uh, tata, ja i mama sjedili u dvorištu kad je te, bio je tek početak korone, karantene uh, i bili su otkazani turniri, šta ćemo, šta ćemo, kako sad bez turnira, ono, to, totalni, totalni, šok i došla ideja da da, okay, nije, nije se moglo putovati, nisu mogli doći stranci, ali malo smo kad smo malo bolje razmislili koliko mi imamo dobrih uh, igrača igračica u, u našoj državi zašto to ne iskoristiti zašto ne svi su, svi su kući svi pokušavaju nekako trenirati onda nismo ni mogli ni trenirati bilo je baš, baš je bilo tužno i došli smo na ideju da, da se da organiziramo da par dana igramo svi međusobno da se, da se družimo da treniramo a da opet imamo na neki način mečeve a kad bi u to uspjeli uklopiti i humanitarno to bi stvarno bio pun pogodak i, I uspjeli, uspjeli smo. I ste. A čula sam da ste bili divni domaćini. <laughs> <laughs> jo, pa kako, e, Slavonci su inače poznati da su dobri domaćini, a morali smo to e, naglasiti. Stvarno sam e, ih provela i Osijekom i Varanjom i ja mislim da im je stvarno, stvarno bilo lijepo. Što ti je najdraže u Osijeku i tvom kraju i što ono što ti možda što vučeš najviše sa sobom gdje god da jesi, u kojem god kutku svijeta da jesi? Uh, um. Ha, mislim, za, za osim mene veže moja obitelj koju mm. eh, kad sam na putu se sam... Gla, Glavna veza mi je s njima preko telefona, tako da da li sad imam nešto što nosim sa sobom, nemam, ali sam stalno u kontaktu s njima. Mm. Kaže mi sada ovako, jako si fit izgodna. Sportašica si naravno, ali moraš jako, jako paziti na prehranu. Šta od slavonskih delicija uvijek se nađe na tom tanjuru? Joj, uh, uf, na mom tanjuru. Kulen je uvijek tu. Da. <laughs> Kulen je uvijek tu, ali uh, uvijek kad se ratim u Osijek, uvijek od ujne tražim da mi napravi lazanje. <laughs> to, me to me nekako uvijek... Uh, i, i, mama i ujna uvijek, kad, kad se vratim, uvijek napravila za i to mi je uvijek ostalo nekako u, u, sjećanju, ali onda kad sam, kako sam sve manje i manje išla uh, kući, sam morala i sama naučiti praviti lazanje. <laughs> tako da sad, to, mi je, to, je, to sad i moj specijalitet, ali uh, ff, kulen. kulen. <laughs> kako bez kulena. <laughs> uh, Dona, poprilično njegoveš tradicionalne obiteljske vrijednosti, je li tako? Da zapravo jako me je jako me što ću biti sada kući za božić što mi je stvarno jako bitno jer uh, u prvom planu smo trebali 14.12. već raditi za australiju mm. i to bi značilo da bi provela božić u karanteni u australiji što mi je na početku stvarno, bilo mi je stvarno teško to a ona sam prihvatila jer tenis mi ipak je ipak posao mm -hmm. ali moram reći da mi je jako drago što ću biti kući za Jer postoji išta šta je iznad tenisa ili ne? Pa naravno, obitelj uvijek je na prvom mjestu. Da. E, Dona, kaži mi, jako o, puno pridaješ, mislim, barem tako mi imamo osjećaj sa strane, i fizičkom izgledu. E, koliko je to stvarno tako ili se to nama čini sa druge strane? E, pa je. steta, jel da? Jesam. Daj mi one ženske stvari koje najviše voliš i koje te usrećuju. Uh, zapravo jako, jako volim otići kod frizera. Aha, dobro. <laughs> uh, uh, čak i na turnirima kad imam, čak i kad nemam nešto da se, da, što se trebam srediti, volim ići kod frizera. Tako da na, na turnirima uvijek ovaj kad imam neki slobodan dan uvijek odem, uh, uvijek odem kod frizera. A uh, jako volim ići na, na, na facials, na nokte. Uh, samo, kako da, kako da kažem, volim biti uh, volim se njegovat, ali ne volim ne volim koliko mi nekada vremena to oduzima. Znači, ja bih htjela samo da dođem na nokte, da je to gotovo za pet minuta i da ja mogu ići dalje. Jer nekada, ja, nekada kad, znači, kad, kad žurim i moram ići, uh, ne znam, moram napraviti nokte ili nešto, i onda to, kada ona to ide polako, znači, toliko se nervozim da to... Do, ne mogu se... Ne, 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 ne tamo da se smirim i da uživam, nego samo ne, više ne, nervozna. <laughs> jesi nestrpljiva? <laughs> ja. <laughs> ja? Ma nisam. <laughs> A reći mi jesi li nestrpljiva po pitanju uspjeha? Da. Hmm? Ali to se opet... A život što... <laughs> nas uči drugačije, ha? Da. Uh, Znaš, kad nešto, kad daješ 110% u nešta kada stvarno si se posvetila 100%, treniraš konj, radiš, a rezultat ne dolazi odmah, naravno da nije to, nije to lagano, ali treba imati, trudim se, i to sam isto kao mlada sam imala nula od toga, ali trudim se gledati dugotrajno. Dugotrajne ciljeve, dugotrajni proces, jer ipak ne može to sve odjedan podoći. I preko noći. Da. Da, već malo po malo i korak po korak. Puno toga si napravila. Don ambasador si kontinentalnog turizma. Što to za tebe znači? Jako I što sam, još želiš napraviti? Jako sam, jako sam ponosna na to i stvarno se trudim gdje god sam u svijetu da promoviram Županiju, da promoviram grad Osijek, odakle dolazim pa i, i Hrvatsku, Mislim, svi kad e, svi kad kažu da sam, kad svima kad kažem da sam iz Hrvatske, svi kažu u, imate tako lijepo more. Ja kažem da, ali imamo jako, i imamo i, i drugih stvari koje, e, koje biste mogli posjetiti e, malo unutrašnjosti države. A, ali turnir, e, turnir mi je, e, prvo smo se, se namočili oko turnira, ali je, bilo, od uvijek sam htjela imati uh, svoj turnir. Uh, mislim, naravno, to je bila želja da imam neki VTA turnir, ali uh, to isto i dalje ostaje, mm -hmm. ostaje kao cilj i želja. Ali definitivno bi htjela ponoviti nešto slično i sljedeće godine uh, i da opet idemo uh, u humanitarne svrhe. I Možda da dođu strana imena još neka? Da. Češ se potruditi? Potrudit ću se, da. Mislim, to bi već sljedeće godine trebalo biti malo lakše i sad... Sad se već, sad, sad se već može putovati normalno, tako da nadam se da ćemo to uspjeti. Eto i mi ti isto tako držimo fige. Uh, Dona, uh, dobila sam jednu informaciju i sad mi ti reci da li je to istina, a znam da je, da jako voliš zalaske sunca. Istina je. <laughs> Ovim putem pozdravljamo Katarinu koja mi je to otkrila. Znaš o kome se naravno radi. Čula sam da je to baš tvoja velika ljubav, da si zaljubljena u zalaske. Da, da uh, kad sam bila kod Katarine na Ugljanu ove godine, uh, maltretirala sam je svaki dan da idemo na drugu stranu otoka da bi gledali uh, zalazak sunca. Ali ne znam, to, to mi je nekako, prvo me jako me opušta, drugo e, priroda nam daje takve neke pri, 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 prizore što jednostavno ne možemo vidjeti ni na, na Telefonu, ni na televiziji, nego je jednostavno nekada smo toliko, e, toliko žurimo, toliko smo zaluđeni s ime da jednostavno nekada trebamo malo stati, pauzirati i, i, i pogledati dobar sunset. <laughs> <laughs> Bili voljela, E, dugoročno možda nekakvu, nekakvu penziju mirovljeničke da. dane, tako nešto provesti i doživjeti na, doživljavati na takav način. Da, i... to, mi je, to mi je definitivno želja da kada se kako kažem, neću reći kad, kad se smirim, kada, kada budem stara da gledam svako, svako večer u Sunset. U Sunset, da. Dobro, imaš ih u Monaku. Nemam. Kako? Ali ne? Ne, tamo iza planine mi zalazi. <gled> imam imam, uh, imam uh, izlazak sunca, ali zalazak nemam. Nemaš. E, kaži mi, na što su tvoji punjači? Evo vidim da voliš prirodu, voliš biti u prirodi. Sad si rekla imala si reset, otišla si u planinu sedam dana. Onda se isključiš od svega i od svih. Na koji način? Pa, uglavnom um, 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 prom isključiti telefon. Uh -huh. Ne provoditi provo previše vremena na telefonu. I zapravo kad je počela, uh, kad je počela karantena sam si rekla ok, ne, sad ću, ja sam vidjela opasnost da, da mi screen time poraste na 10 sati dnevno. Sam rekla ok, sad ću se stvarno, bavit ću se sa, svime, ali čitat ću knjige, ali neću biti, neću biti na telefonu, ne želim biti cijeli dan na telefonu. Uh, što zapravo nismo svjesni, ali jako puno oduzima od nas, jako puno energije potrošimo i živimo u nekom tom svijetu koji nije realan, Instagram svijetu koji stvarno nije realan i treba se nekada maknuti od toga. A da, volim, volim prirodu, volim more, planine, tako da kad, kad, god, imam, kad god imam priliku volim otići negdje gdje mm -hmm. je mir i tišina. Da, kaži mi što nekako te najviše, što ti najviše ostaje u sjećanjima kad putuješ, putuješ po svijetu, putuješ po hotelima. Ja sam čula da voliš mirise jako. Pa sad ti meni reci i odgovori koliko želiš, ali uh, što ti mirisi u tebi asociraju i bude i zašto ih toliko voliš? Pa, uh, e sad, ni, ne, nije sad jedan miris da stvarno jako volim sjeće. Uh -huh i uh, uvijek, uh, uvijek ili na aerodromu kupim sjeću ili u gradu ili, ali uvijek imam u sobi u hotelu sjeću i uvijek se največer prije spavanja zapalim sjeću ili kad legnem u kadu zapalim se sjeću mm -hmm. uvijek nekako me opusti me mm -hmm. nekako me, uh, ne znam, stvarno me opusti i, i imam taj neki dobar, dobar osjećaj. Mm -hmm. Znači, ali te stvari pamtiš, je li tako poprilično i reagiraš na to? Da. Mm -hmm. Ne, ne znam, ne, imam stvarno neki kad si, kad si zapalim sjeću, napravim čaj. To je, to je moj moment of the day. Ali kupiš li i iz dijelova svijeta tamo neke ili? Ne. Ne? Ne. Nego imaš neke svoje koje... Da. Da. E, Dona, spominjala si mi pakiranje i nervozu. Koliko puta se dogodilo da zaboraviš tenisku torbu? <laughs> Jel to moguće da se to dogodi? Ja ti to tata rekao? <laughs> imam svoje izvore. <laughs> Joj, uh, to nisu moji najponosniji trenuci. <laughs> uh, pa desilo se možda jednom <laughs> ili dva puta sam je, jedno sam je ostala u vlaku, drugi put u <laughs> A čekaj, kako? Što je bilo tad u tom trenutku u glavi? <laughs> pa očito sve samo ne torba. <laughs> I šta onda? Panika, stres? Uh, ne, jednom je, naravno, <laughs> panika, stres. Jednom je nepovratno ostala u vlaku, drugi put je tata trčao za busom <laughs> i, uspio, <laughs> i uspio ju uh, vratiti. Ali jednom sam, i to je sad čak uh, nedavno, uh, ove godine sam ostavila ne tenis torbu, zato što, uh, nego ono, onaj mali što ide kao hand luggage roller i imala sam svega i svačega unutra. I ostavila sam je, imala sam uh, Imala sam connecting uh, let u, ja mislim da sam bila u Minhenu ili u Frankfurtu. I ja sam tek kad sam došla, već sam ja izašla, bilo je rano ujutro. <laughs> to je moj izgovor. <laughs> da je bilo rano ujutro i kad sam izašla iz aviona, sam uh, već sam došla do drugog terminala. I sam ja shvatila da ja nemam ne torbu sa sobom. I onda sam ja išla tamo, da su oni meni onda su, žena tamo počela vikati na mene gospođe ste vi normalni oni su već mislili da je to bomba onda, onda jedan su mi je vratili kao ne to samo reći na policiju oni moraju to dodatno pretraživati ja kažem ne to su, to su samo moje stvari <laughs> da Hvala Bogu pa imala dosta vremena da je, da je vratim. Da, dobro, znači te situacije ti nisu strane da se događaju svako malo. Ha? Dobro, svu opremu, sve što si trebala si sad donijela u Hrvatsku ide dalje sa je, što sad, treba. I sve što treba i više. Da. E, ovdje tu kad si u Hrvatskoj često te možemo vidjeti i u njenim kreacijama, ali i u njenom društvu. Pa naša Aleksandra Dojčinović. Da. Evo, baš sad idem poslije, e, idem se vidjeti sa njom. Uh, Aleks uh, obožavam i kao prijateljicu i kao dizajnericu i stvarno imamo jako dobar odnos i, i e, bila sam iznimno pošašćena ove godine što je izabrala baš mene da joj e, e, nosi novu, novu, novu kampanju ovo ljeto i e, zapravo isto, isto je bilo nešto slično. Znači ja sam u Opatiji smo snimali, ja sam došla dan prije na večer, Ujutro smo to odradili u 2-3 sata, ja sam išla, išla da, dalje. <laughs> tako da. A jel uživaš u tim stvarima, snimanjima, tim ženskim pričama? Da, ka ka kako ne. Kako Pašu ne? ti te stvari e, isto. Da, ja sam stvarno sam... 80% trenera sam u sportskom, sam u trenerci, tako da kad imam priliku se skockat, uživam u, u tome. Prehrana. Koliko je tu odricanja? Uff, hm? nemoj da ti pričam za njih par tjedana. <laughs> Uh, zadnjih par tijena uh, počela sam raditi sa nutricionistkinjom i uh, naporno, je, mm -hmm. uh, naporno je, ali evo mogu reći da, da za Božić imam slobodno. Tako da <laughs> Ti se... možeš kulena i svega što god želiš. <laughs> tako da se stvarno veselim tome. Uh, neće bi, više će biti mlinaca nego kulena ali, <laughs> i, i poslije torte. Ali stvarno uh, režim je bio jako striktan na ovih partijana da. na pripremama, tako da... Ali dobro, moram, moram. reći da sam maltretirala i sve oko sebe. E, mama mi je stvarno isto pomogla dosta sa kuhanjem, ali onda dođem u restoran i kad treba nešto naručit, ja kažem bolje si zapišite i kad krenem sve na braja šta trebam, kako točno, bez ulja, bez soli, bez ovoga, bez onoga, a oni, a joj, da dobro. Ali moraš. E, Dona, nekako je se, sad smo spominjali Instagram, javni život. Ti si pod lupom javnosti godinama već, ali ne samo hrvatske, već i svjetske. Koliko ti je teško to i koliko te taj dio opterećuje ili jednostavno znaš da je to tako i mora tako biti, ali uspijevaš taj privatni život nekako držati koliko možeš za sebe. I kako gledaš na taj dio i znaš da postoji interes javnosti veliki? Pa na taj dio gledam dosta opušteno. Uh -huh. Svoj Instagram ne svačam ozbiljno volim se šaliti, volim uh -huh. uh, imati neku interakciju sa svojim uh, fanovima, ali opet uh, opet je dobro to što, je, što ja mogu dozirati, koliko, uh, koliko želim vremena provoditi, šta, šta želim stavljati uh, i, i tako. Ne volim, ne volim stavljati previše, uh, zapravo to jako, Instagram je jako zanimljiv, uh, zanimljiv svijet <laughs> i zapravo ne volim, ne volim stavljati previše sa tenisa jer svi, svi znaju, svi znaju da, se, da se bavim tenisom, da, i, da igram, da treniram, ali onda kad ne de Bože da zaredam par slika da nije na terenu, onma on ma kreću komentari pa mogla biti malo i trenirati i rekao ok, dobro. A, po, a privatne poruke nakon izgubljenog meča uopće se ne usudim čitati, tako da... Stvarno. Tu ima svega i svačega, pogotovo što se, što se vole kladiti. Ja rekao, bolje, ne, nemojte se kladiti na mene, nemojte. A kako se dižeš iza poraza? Čokoladom. <laughs> Stvarno. <laughs> Najstvarnije. <laughs> Uglavnom sam jedno prvih par sati nakon, nakon poraza sam baš nikakva, ali onda već dan poslije sam se resetiraš. Se resetiram da. Dona, što je Dona naučila u 2020. a što želi ostaviti u 2020. i ići napred? Uff, što sam naučila u 2020. E, da, se uvijek, da treba biti prilagodljiv. Da se uvijek treba prilagoditi novo nastaloj situaciji. <laughs> I što se bolje prilagodiš, što bolje za tebe na kraju dana. Jer stvarno nisam, nisam se bila najbolje prilagodila kad su krenuli ponovo turniri. I to me koštalo uh, par mečeva, ali uh, šta je tu je? Naučila sam. Naučila sam, <laughs> nadam se. <laughs> da, što si želiš 21? u 2021. U 2021. si prožen zdravlja k sebi kao i svima ostalima, da više prođemo kroz tu koronu i da se sve ponovo vrati, vrati normalno. Dona, hvala ti. Želim da ti se ostvare sve želje, da nam ostaneš uvijek ovako prizemna, jednostavna. Ali sad smo u oblacima. Ja bi, ja bi baš htjela sad malo u oblacima. <laughs> Možeš ostati uvijek. kako među glavom, uvijek možemo biti u oblacima, ali nekako ali, nogama da smo da, uh, ja dolje. Da je to uh, bitno i stvarno se trudim uvijek biti ob s obje noge na podu. Da, to se i vidi. Dona, hvala ti puno. Hvala tebi. Uh, to je bilo to od nas za ovu godinu. Vidimo se naravno za tjedan dana. Nadam se da ste uživali. Ja jesam. Znate sve. Klikajte, šerajte, subscribeajte se, pratimo se. Sve najljepše vam želim u novoj godini i vidimo se. Pusa. Ćao.